Vrtni centar Šestine. Mi brinemo o vašem vrtu. Prema grčkoj legendi, Kloris, boginja cvijeća, šetala je šumom kada je naišla na tijelo lijepe nimfe, koju je pretvorila u cvijet čija ljepota očarava. Afrodita joj je dala ljepotu, šarm i radost. Bog zapadnog vjetra Zefir, prema legendi, je rastjerao oblake da bi bog sunca mogao baciti tople zrake na nju. Potom joj je Dionis, bog vina, dao miris. Kad je novi cvijet stvoren, nazvan je ružom, kraljicom cvijeća. U potrazi za njezinim kraljevstvom posjetili smo vrtni centar Šestine, koji je i ovog proljeća pun sadnica različitih vrsta i sorti. Bogata ponuda centra rijetko koga će ostaviti ravnodušnim, a malo je vjerojatno da će zaljubljenici u biljke iz ovog plastenika izaći praznih ruku. To je biljka koja ima preko 200 vrsti te nekoliko tisuća sorti. Možemo je pronaći u svim bojama i u svim vrtovima. Ona je najstarija naša biljka. Ruže su se u početku uzgajale i širile iz dva pravca. Prvi je kretao iz Azije, drugi iz Europe. A danas ih u svojoj ponudi ima svaka cvjećarnica. Ruže su popularne zato što možemo birati boju, možemo birati oblik, visinu. Uz to su i funkcionalne, mogu služiti kao pročišćivači zraka i vrlo su dekorativne. Posebno su postale popularne na gradskim balkonima, a svoju sveprisutnost mogu zahvaliti činjenici da im ne smetaju gradska prašina i zagađen zrak. Ruže vole jako sunčana mjesta, vole biti na direktnom suncu, ali paše im je lagana sjena. One ne vole nikako mračna prostora i ne vole hladno tlo. Odlučite li kupiti sadnicu ruže? Trebali biste znati da tijekom prve godine oko svog cvijeta nećete imati puno problema. Jedino što se od vas očekuje jest da biljku zaljevate jednom ili dva put tjedno. Sljedeće godine ipak će biti potrebno gnojitije kako bi mogli postići uravnoteženi rast i kako bi prinos samih pupoljaka bio veći. Ako to ne učinite, primijetit ćete zakržljale listove, padajuće cvjetove i puno manji broj cvjetajućih grana. Osim gnojidbe, bit će potrebno raditi i prorjeđivanje i rezidbu ruža. No sve u svoje vrijeme. Ono što trebate znati, planirate li pored ruža uzgajati još neke biljke, jest da u društvu ruža uspijevaju ukrasne trave poput lavande, majčine dušice, kadulje i gloga, dok njihov miris pojačavaju biljke iz porodice lukovki. No isto je tako, mirisne ruže mogu s vremenom izgubiti svoj miris, a to možete pojačati tako što ćete uz samu ružu posaditi luk, češnjak, medvjeđi luk ili vlasac. Sad kad smo to rekli, pozabavit ćemo se samom sadnjom ruže i onim što vam je za taj pothvat potrebno. Sada ćemo presaditi ružasta blašicu u teglu. Počećemo sa kamenčićima. Kamenčiće stavljamo kako bi stavili sloj, te da bi voda se mogla sadržavati na tom zadnjem sloju. U slučaju da ne stavimo kamenčiće i geotekstil, došlo bi do prevelike količine vode i došlo bi do truljenja korijena biljke. Nakon sloja kamenčića stavit ćemo tkaninu koja se zove geotekstil, koja će zadržavati hranjive tvari i zemlju, a propustit će vodu. Nakon sloja geotekstila ide sloj zemlje. Poželjno je dodati zemlju obogaćenu humusom. Zemlja obogaćena humusom dodaje se kako bi biljka dobila što više organskih i mineralnih tvari. Jednom kada napravite dobru podlogu, vrijeme je da na nju presadite svoj cvijet. Kada sadimo ružu, poželjno je da je korijen 40 cm unutar zemlje. Ako se odlučite presaditi ruže, pazite da ih dovoljno zalijevate, da ne budu žedne. Dovoljno ih hranite sljedećim godinama kako bi mogli imati kontinuirano lijepu biljku, a ne samo prve godine. Nakon što smo posadili i zalili stablašicu, na redu je penjačica. Kod ove vrste razlikujemo one koje cvatu jedanput
i one koje cvatu često. A što se boja tiče, najzastupljenije su crvena, bijela i žuta. Ljudi se često odluče za ružu penjačicu jer žele ogradu, žele zaklon i ona često dosegne visinu od 8 metara. No, postoje i sorta unutar penjačica koja dosegne do 2 metra. Tako smo i mi odabrali. Postupak presađivanja je isti kao i sa stablašicom. U teglu u koju se presađuje cvijet dodaju se kamenčići, geotekstil i zemlja. Potom u nju polažemo cvijet čiji korijen skratimo za centimetar, a onda zatrpamo zemljom i zalijemo. Na kraju tek treba dodati ljestve po kojima će se vaša ruža penjati.